Poštovane gledateljice i gledatelji, gledate emisiju Vidljivi tragovi. Što je žena, Meta Volša, izazovan je naslov nove knjige u izdanju Salezijane, koja je prošloga tjedna predstavljena u gradskoj knjižnici u Solinu. Tom prigodom u našem studiju pozdravljamo gospođu Iris Delić, suradnicu u marketingu Salezijane. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu i drago mi je što sam ovdje. Evo, za sami početak, vi nam se malo predstavite, malo nešto evo podataka da naši gledatelji i gledateljice koji vas do sada ne poznaju dobiju uvid. Ja sam Iris Delić, radim u Salezijani, to je jedna izdavačka kuća koja se bavi odgojem. Došla sam u Salezijanu nedavno, nakon studija filozofije i anglistike u Zagrebu. Prije toga sam se bavila radom u medijima i eto sad se bavim marketingom. Kako to da ste došli u Salezijanu? Pa svidio mi se način na koji Salezijana djeluje. Dakle, volim knjige pa mi je tako bilo privlačno to što je to izdavačka kuća, ali Salezijana ima i druge neke evangelizacijske projekte koji su mi onako u srcu bliski, pa sam se htjela i u to uključiti. Mali smo tim, radimo super stvari, tako da mi je uvijek drago biti dio tako nečega. Što je žena? Pitanje koje našim bakama i djedovima nikad ne bi palo na pamet. Što je žena? Bestseller Meta Walsha vodi vas na važno i uznemirujuće putovanje. Potražite u svim boljim knjižarama i na salezijana.hr. Obično, kao i u slučaju ove knjige, o ženama govore muškarci. Pa ću prvo vas, jednu ženu, upitati što je žena, odnosno tko je žena? Zašto pitanje što je žena, a ne tko je žena? Da, to je super pitanje. Dakle, što je žena je naslov knjige direktno preveden sa engleskog jezika What is a woman? I sad, realno takav je zbog nekih jezičnih pravila, jer kad tragamo za nekom definicijom, obično pitamo što je to nešto. Dakle, tu tražimo definiciju riječi žena. To je ono što Matt Walsh pokušava kroz ovu knjigu. Ali pitanje tko je žena bi zapravo upućivalo na to da nam možda definicija žene ni ne treba, što je također možda stav koji možemo zauzeti, jer svi mi zapravo znamo što je, odnosno tko je žena. I kad bismo pitali tko je žena, mogli bismo jednostavno uprijeti prstom i reći evo to je žena, evo ovo nije žena. Tako da mogli smo nazvati knjigu i tko je žena, samo što bi onda vrlo vjerojatno bila dosta kraća i ne bi bilo puno tih nekih rasprava koje se vode u toj knjizi. Ali da, što je žena zbog toga što tragamo za definicijom te riječi. I što je žena za Matt Walsha? Pa on u biti ne daje odgovor na to pitanje, što je možda i će biti nekome frustrirajuće jer želi saznati što je to žena. Ali nekako se vodi time da je žena odrasla osoba ženskog spola. Dakle, jednostavno definicija koju smo naučili u 5. razredu osnovne škole, ako se ne varam, i koju zapravo nitko od nas ne propitkuje. Ali čini se da u zadnje vrijeme nekako to dolazi malo nekako ljudi se ne slažu baš više s time. Više ne možemo reći da je žena odrasla osoba ženskog spola, odnosno time isključujemo sve one ljude koji možda nisu ženskog spola, a smatraju se ženama. Tako da je to, zbog toga je tu potreba za redefiniranjem te riječi, odnosno za ponovnim traganjem za odgovorom na to pitanje. Zašto nije postavio pitanje što je muškarac? Eto, to je isto jedno dobro pitanje, zato što, dakle, ova knjiga u biti govori o transrodnoj ideologiji, kao što se može vidjeti na naslovnici, tu su nekakvi muškarci u haljinama, ovdje imamo muškarca s bradom, naočalama i bokovima širokim, što je tipična ženska silueta, pa su tu u pozadini neka mišićava tijela sa širokim ramenima i punđom na glavi, dakle, ima kao žensko lice, a muško tijelo. Dakle, knjiga govori o transrodnim osobama, transrodnoj ideologiji i govori o tome nekako što su uopće muškarci, što su uopće žene, kako postoje, ne znam, uglavnom o transrodnosti. Mm-hmm. I sad postavlja pitanje što je žena zbog toga što nekako se češće puno govori o transrodnim muškarcima, odnosno muškarcima koji žele postati žene, nego što se govori o transrodnim ženama, odnosno ženama koje žele postati muškarci. E sad, zašto je to tako? Neki vide korijene toga u feminističkoj teoriji s početka 1950. godina. Dakle, Simone de Beauvoir, na primjer, koja je napisala knjigu Drugi spol, u kojoj je napisala da se ženom ne rađa, ženom se postaje. Čime zapravo govori da ako si se rodila kao žena, ti nisi nužno
cjelovita žena, nego trebaš postati žena. Ona je time mislila da žene imaju nekakve rodne uloge koje su im nametnute, dakle, nametnute jel, iz perspektive Simone de Beauvoir, dakle, tu je majčinstvo kao jedna od tih rodnih uloga, tu je skrb o svima i svakome kao jedna od uloga i tu je, recimo, rad u kućanstvu kao jedna od uloga i nekako iz perspektive Simone de Beauvoir to znači da žena zapravo nikad kad se rodi kao žena jel, nije u potpunosti žena. I sad, kad imamo takvu neku perspektivu, to onda znači i da žena može biti netko tko se nije rodio kao žena. Jer ženom se ne rađa, ženom se postaje. Dakle, netko tko se rodio kao muškarac, odnosno kao dječak, može s vremenom shvatiti da je zapravo žena, jer, ne znam, voli se oblačiti u haljine, voli se šminkati, ne odgovaraju mu grubi sportovi ili takve neke stvari koje smatramo tipično muškima. I zbog toga je zapravo tu pitanje što je žena. Zbog toga što mi svi znamo instinktivno što je muškarac i nekako kroz povijest taj muški identitet je uvijek bio dominantan i uvijek je zapravo bio vrlo jasan i vrlo striktan, dok je žena uvijek bila fluidna od početka kad je bila skrbiteljica, majka, do toga kad se počela nekako odvajati od te neke svoje primarne uloge i ulaziti u neke druge sfere. Dakle, ona je uvijek postajala sve šira i onda se dogodilo to da nekako se taj identitet prelio i sada ulaze u njega i neke stvari koje nisu ženske, odnosno jel, muškarci koji žele postati žene. Može li muškarac postati žena? Ovisi koga pitate. Dakle, prva stvar što uopće znači da muškarac postane žena, znači li to da on treba promijeniti sve neke svoje spolne karakteristike? Ako mislimo da je osoba skup spolnih karakteristika, onda on može, ne znam, sebi napraviti operacije, grudi i takvih stvari, može si napraviti operaciju spolovila što se radi. Ali znači li to da on sad postao žena? Znači li to da on sad ima nekakvu ženskost? Ili on samo muškarac koji si je napravio jako puno štetnih operacija? Tako da je to, ako ne napravite operacije, onda je on samo muškarac u tijelu muškarca koji misli da je žena. Tako da, to je jedno kompleksno pitanje. Ne, odgovor je ne. Ali, naravno, postoje ljudi koji tvrde da se to može. Što Matt Walsh kaže, on u knjizi, koliko sam čula, nisam je još temeljito pročitala, razgovara i sa pedijatricom. Kako razgovor taj izgleda? Da, to je jedan vrlo zanimljiv dio knjige. Dakle, u cijeloj toj knjizi on zapravo razgovara s puno ljudi o transrodnoj teoriji. Tu su dakle doktori, liječnici, tu su nekakvi filozofi, psiholozi koji se bave tom temom, dakle temom transrodnosti i rade s transrodnim osobama, bilo u sklopu kliničke prakse, bilo na fakultetima, sveučilištima u Americi. Razgovara s transrodnim osobama, dakle osobama koje su se odlučile napraviti tu medicinsku tranziciju, a to znači da su napravile operaciju svog tijela. I između ostaloga, dakle, razgovara s tom jednom pedijatricom u Americi koja, eto tako, radi dugi niz godina s djecom. I kroz taj razgovor se zapravo vidi koliko je apsurdna ta rodna ideologija. Ja ću ga sada ukratko prepričati. Dakle, on nju u početku pita jel nešto o njoj. Ona se predstavi i kaže da je to pedijatrica koja je studirala na nekom prestižnom sveučilištu, dugi niz godina radi s djecom. Između ostalog radi u klinikama za potpomognutu oplodnju i klinikama koje vrše abortus. I tako, eto, jednostavno ovoga, radi s djecom koja također žele, koja pokazuju znakove, kako ona to zove, rodne disforije. Rodna disforija je kad netko misli jel, da ima neke osobine drugog spola, odnosno roda. I sad on ju pita, dobro, dakle, kako vi djetetu kada se rodi nadjenete jel, spol, kako napišete je li to dijete muško ili žensko, ona kaže prema primarnim spolnim karakteristikama, dakle prema spolovilu, jer to je i manje više jedino po čemu se ta djeca na vanj razlikuju kad se rode. I kad se to nadjene, ona tvrdi da dijete tada odrasta i odgajano je u sklopu tog nekog danog spola. I onda Matt Walsh pita, dobro, i kako onda nakon nekog vremena, recimo dijete ima 5-6 godina ili koliko već, kako onda vi procijenite da to dijete više nije muško ili žensko, odnosno da sad treba prijeći na neki drugi rod? I onda ona kaže, pa dijete samo kaže.
Dobro. I sad, kako izgleda to da dijete samo govori da je muško ili žensko? Dakle, recimo, možemo zamisliti dječaka od 5 godina koji kaže mama, mama, ja sam djevojčica i dođe, ne znam, sa ružem oko usta, na primjer. To je nešto što se može dogoditi. I prema toj pedijatrici, to znači da taj dječak pokazuje znakove te nekakve rodne disforije i da bi sad njega zapravo trebalo uvesti u proces tranzicije. Dakle, u proces toga da on postane žensko, da prođe kroz ženski pubertet, da mu se blokiraju muški hormoni itd. i da odrasta kao žena. I sad kad to čuje, Matt Walsh postavi pitanje, dobro, misli li taj dječak nekad da je arheolog, recimo? I onda pedijatrica kaže, pa da, možda nekad kopa nešto, misli da je pronašao kost dinosaura, pronašao je, ne znam, kost koju je pas sakrio, tako da je to tako nešto se može dogoditi. I ovoga, znači li to sad da ćemo mi to dijete odgajati kao arheologa? Mislim, to se dijete za 2 dana, kao što znamo, može predomisliti i reći da je sad, ne znam, pojma nemam, steward u avionu jer je vidio film u kojem neko jako cool i hoda u avionu, na primjer. I ovoga, i onda pedijatrica kaže, pa da, dakle, to je moguće. Dijete također može glumiti da je, ne znam, pas, može doći na 4 noge, lajati jer je tako vidjelo od psa kojeg su roditelji kupili. To se također može dogoditi, ali mi nećemo pomisliti da je dijete zbog toga pas. I sad Matt Walsh što kaže doktorici, ona kaže, pa da, ali to dijete živi, dakle, njegova stvarnost je drugačija, to dijete je u svojoj stvarnosti pas, odnosno u mašti. Druga riječ za tu drugu stvarnost je mašta, svi znamo za dječju maštu. I onda se postavlja pitanje, dobro, nije li onda taj dječak u toj svojoj drugoj stvarnosti, odnosno u svojoj mašti, djevojčica? I onda doktorica odgovara, ne, to je drugačije. Zašto je drugačije, na to ne odgovara. Matt Walsh razgovarao je s brojnim transrodnim osobama. Što se događa u tom razgovoru? Ima mnogih koji su se u biti pokajali što su promijenili spol, da. Rod. Mislim, postoje mnogi pokazatelji koji, dakle, jedne tužne su statistike zapravo o broju samoubojstava među transrodnim osobama. Naravno, ne možemo reći tvrditi kategorički da je tu sama njihova transrodnost, odnosno ta tranzicija na drugi spol uzrok. Može biti uzrok neprihvaćanja od okoline, odvajanje od obitelji, neke takve osobe obitelji jednostavno ne prihvati, ali im ni ne pomogne, nego ih samo istjera iz kuće. Tako da teško je tu reći što je uzrok, ali istina je da je Matt Walsh razgovarao s transrodnim osobama koje su pokazale da im je u biti žao što su napravile tranziciju. Ta tranzicija možda nije bila promišljena, možda se dogodila u nekom vrlo teškom trenutku njihovog života u kojem su trebali prihvaćanje ili tako nešto. Dogodilo se to da im je jednostavno okolina, ta neka okolina koja promiče transrodnu ideologiju, rekla, pa mi smo tu, mi smo ti prijatelji, dođi, promijeni sebe da bi bio prihvaćen. Onda se ti ljudi promijene, naravno, ali i dalje nisu riješili neke svoje probleme psihološke prirode i jednostavno su shvatili da to nije rješenje. Dakle, i sad onda žive u tijelu koje realno nije njihovo, koje ima drugačije karakteristike, a ništa se nije poboljšalo. I time postaju razočarani tom nekakvom iluzijom koja je stvorila transrodna zajednica da kada promijeniš svoje tijelo da će ti sve biti dobro. I jednostavno njihovi problemi se nastavljaju. A uz to imaju još dodatan problem toga što su se doslovno dosta izoperirali i jednostavno to sad više ne mogu vratiti. Tako da kompleksno. Je li Matt Walsh u kojem razgovoru dobio neke dobre argumente od transrodnih osoba? Pa, mislim, argumenti su uglavnom argumenti osjećaja. Dakle, ako se netko osjeća kao žena, ako se netko osjeća kao muškarac, treba prijeći na drugi rod, treba prijeći tu medicinsku tranziciju. Međutim, takvi argumenti, iako se možemo složiti s time da se svatko od nas treba osjećati dobro u svom tijelu i da je sve to u redu, realno ne drže vodu, zato što nigdje se ne spominje razum i nigdje se ne spominje to da su ljudi razumna bića, dakle ne samo osjećajna bića. Dakle, ako nešto ne valja s našim osjećajima, nije primarno rješenje da idemo nešto mijenjati, nešto automatski, nego prvo možda trebamo riješiti te probleme koje imamo u svojim osjećajima. Tako da to su recimo neki glavni argumenti. Među ostalim je, dakle, ta stopa samoubojstava koju je druga strana koristi da bi rekla da se treba omogućiti tranzicija jer se ljudi, ako im se to uskrati,
nažalost ubiju, počine samoubojstvo. Međutim, taj argument, ono, nikad ne možemo znati zašto netko zapravo počinio samoubojstvo, tako da to je jednostavno nije u redu koristiti kao argument. Također, tu je i taj argument porasta broja transrodnih osoba. Dakle, mi znamo da prije to praktički bio izuzetno rijedak fenomen. Dakle, jednostavno, praktički ga nije bilo, govorimo o nekakvim niskim postocima. Dok recimo u Americi sada već od, čini mi se da je zadnji podatak koji sam provjerila, znači iz 2021. godine, od sve djece između, odnosno mladih između 16 i 25 godina, 16% njih, od svih transrodnih osoba u Americi, 16% njih je između 16 i 25 godina. Dakle, raste taj broj mladih transrodnih osoba, što nikad prije nije bio zapravo slučaj. I sad druga strana će reći, pa da, to je zato što su oni sada prihvaćeni ili tako nešto, ali mi onda možemo reći ili zato što im se jednostavno nameće takav način postojanja. Na koji način im se sve nameće? Pa tu su dakle sadržaji koje mladi konzumiraju na internetu. Dakle, mladi danas koriste društvene mreže poput, ne znam, TikToka, gdje u biti mogu naići na sadržaj bilo koje kraja svijeta, gdje netko recimo opisuje svoju tranziciju ili tako nešto. Na drugim društvenim mrežama je to također slučaj. Dakle, tu su onda i filmovi i serije gdje u biti više ni nema, odnosno nema više baš ni filma ni serije gdje nema likova koji su transrodni. A sve češće i u crtanim, animiranim filmima. Da, također, to je isto istina. Dok s druge strane to jednostavno ne odgovara realnosti. Mislim, ako su transrodne osobe ispod 0,5% ili možda čak i neki niži postotak opće populacije, zašto onda u nekoj seriji gdje imamo pet glavnih likova, jedna osoba je transrodna, to je znači 20%. Tako da eto, to je dosta ovoga rašireno u takvom sadržaju. Dakle, osim tog sadržaja, tu su i jednostavno takav se sadržaj promiče kao nešto što je dobro, koji promiče raznolikost i tako nešto. Jednostavno da mladi na neki način bombardirani time počinju to svojatati kao nešto normalno. I to je napravo najveći problem takvog sadržaja. Mi smo sada u biti govorili o transrodnosti, onoj jednostavnijoj, bismo rekli, promjena, dakle, ženskoga u muški i muškoga u ženski. Međutim, ima rodova puno više. Tako je, da. Dakle, to je zapravo temeljna stvar koju treba shvatiti, je ta razlika između spola i roda. Dakle, ako govorimo realno činjenica je da postoji rod. Rod je nešto gdje mi imamo neke svoje rodne uloge. Dakle, rodimo se kao muškarac ili žena, odnosno kao muško ili žensko, muškog ili ženskog spola. I onda nekako kako odrastamo, prisvojamo te neke svoje rodne uloge gdje će neka tipična muška rodna uloga biti, ne znam, da jednostavno skrbi za obitelj ili tako nešto, dok će ženska uloga biti da odgaja djecu. Iako naravno i muškarac i žena trebaju sudjelovati i u jednome i u drugome. Jer eto, živimo u 2023. godini gdje ti nije dovoljno jedna plaća da prehraniš obitelj, pa oboje moraju raditi, pa onda i raspodijeliti kućanske poslove. To je jednostavno realnost našeg vremena. Ali, dakle, te neke rodne uloge koje niko ne negira da postoje, su nekako postale to nekakvo uporište da postoje i različiti rodovi. Pa onda imamo ženski rod, muški rod, srednji rod, odnosno neke ljude koji su između ili se ne žele opredijeliti. Dakle, razlika između tih koji se ne žele opredijeliti, oni kažu da rod kao totalni društveni konstrukt i da nema nikakvo uporište u realnosti, pa oni jednostavno ne žele biti ni jedno. Zatim su neki koji se ponekad osjećaju, odnosno imaju taj neki fluidni rod, pa ponekad su više kao muško, ponekad su više kao žensko. Koliko ja shvaćam, te razlike u rodu se obično mogu vidjeti u njihovom vanjskom izgledu. Dakle, ti su ljudi nekad malo više našminkani, nekad malo manje. Kad su malo više našminkani, onda su kao žensko, a kad su malo manje našminkani, onda su muško. Dakle, vidimo da je to jedan skup totalno apsurdnih stvari i nekako, ne znam zapravo kud to vodi, šta je sljedeće, ali je to tako je. Kako se crkva nosi s tom pojavom? Pa eto, pokušavamo. Dakle, crkva bi u biti trebala jednostavno na neki način educirati
trebala bi progovarati o istini, trebala bi bodriti muškarce i žene da svjedoče ljepotu svoga spola, pogotovo obitelji, jer znamo djeci jako bitno da imaju taj primjer muškarca i žene u obitelji, da jednostavno na takav način odrastaju. Crkva bi trebala, dakle, ne znam, eto, mi pokušavamo izdavati knjige, pa eto, pročitati takve neke stvari, educirati se. Trebala bi biti također pratiti trendove, jel, što se tiče takvih stvari, dakle, ne biti zatvorena i misliti da to ne može doći do nas, da mi smo daleko od Amerike, mi smo daleko od Zapada, nismo. Zbog društvenih mreža to se sve više i brže širi. Neki govore da je Matt Walsh surov u komunikaciji. Kako se vi nosite s time? Jeste li preuzeli to ili možda ublažili tu komunikaciju? Mm-hmm. Pa dakle, Matt Walsh je američki politički komentator. On ima tu svoju jednu emisiju The Matt Walsh Show na jednoj američkoj konzervativnoj mreži. I on u biti svaki dan govori o pojavama u američkom društvu i u tim situacijama on nekad zna biti dosta onako grub, reći, ne znam, ovi ljudi su idioti i takve neke stvari. Mi naravno, s obzirom da nam je ta odgojna dimenzija izuzetno bitna, ne slažemo se s time. Ne bismo nikad nikoga nazvali idiotom, čak i ako se ne slažemo s njegovim argumentima, nego suprotno poslušali bismo ga i onda bismo pokušali objasniti osobi zašto nije u pravu i našu poziciju onako nekako dočarati, dijeliti neku tu svoju kršćansku radost s njima. Ali eto, Matt Walsh je takav, on mora biti takav da bi bio zamijećen. Mislim, on je jedan od vrlo vjerojatno najpopularnijih američkih TV lica, tako da on jednostavno mora biti takav. I također, američko društvo je, rekla bih, puno više ideološki podijeljeno nego naše društvo. Tamo je razlika između ljevice i desnice, republikanaca i demokrata, ista po svim pitanjima, dakle po ekonomskim, po društvenim, po ovakvim nekakvim ideološkim pitanjima, po vjerskim pitanjima. Tako da on u biti uvijek zauzima tu poziciju konzervativca i eto, progovara iste neke svoje malo onako surovije perspektive. Njegove poruke sadržajno nisu loše. On ne govori ništa loše ni o kome na kraju krajeva, samo je to nekad posegne za malo nekim grubljim stavom. Nama je nekako, kad smo odlučili se na ovu knjigu, prepoznali smo je kao jednu književnu uspješnicu i bilo nam je važno da pokrenemo ovu temu u Hrvatskoj, da donesemo neko djelo koje je, mislimo, kvalitetno napravljeno, koje donosi perspektivu doista svakoga tko može nešto reći o ovoj temi, donosi i povijesni pregled, te nekakve ideje o transrodnosti. Dakle, vrlo je dobra za neko početno educiranje o ovoj temi. Uh-huh. Ona je u biti nastala na osnovu dokumentarca. Sad onaj koji je pogledao dokumentarac, zašto bi trebao pročitati ovu knjigu? Da, to je isto dobro pitanje. Svi će uvijek pogledati film. Mislim, film traje sat i pola, a knjigu da pročitate treba 3-4 sata. Ali definitivno vrijedi pročitati knjigu. Dakle, dokumentarac je nastao prošle godine i u biti sastoji se od toga da Matt Walsh putuje po Americi i razgovara s tim stručnjacima. I dokumentarac je serija dijaloga gdje on razgovara onako nasuprot, kao što nas dvije sad razgovaramo. I to je u biti to. Dakle, on ne daje nikakve prevelike zaključke. On samo prikazuje koliko su neki argumenti ponekad šuplji ili koliko su neki argumenti dobri. I postavlja pitanja, to je zapravo najbitnije. Postavlja vrlo jednostavna pitanja, kao što je recimo pitanje što je žena, i traži odgovore na njih. Na temelju toga je dakle nastala ova knjiga. Knjiga donosi sve te razgovore, ali u svakom poglavlju ima jedan uvod koji daje puno širi kontekst. Donosi čak i neke isječke razgovora koji nisu ubačeni na kraju u dokumentarac. I donosi povijesni pregled koji je izuzetno zanimljiv, koji pokazuje da se rodna teorija proširila iz ideja nekoliko profesora na sveučilištima koji su nošeni tim nekim idejama te nekakve drugačije spolnosti, počeli razgovarati i o spolnosti kao nečemu o seksualnoj revoluciji. I onda kako se ta ideja proširila sveučilištima,
Mi obično mislimo da to što se govori na sveučilištima nije važno jer to nikako ne dopire do nas, ali to jednostavno nije istina, pogotovo u ovom slučaju gdje kad se proširilo sveučilištima, nekako se proširilo i školama, zatim popularnom kulturom i zatim cijelim svijetom. Tako da eto, donosi i taj povijesni pregled. Jako je zanimljivo što pokazuje točno na koji način se širi rodna ideologija, što mi možemo isto tako primijetiti i u Hrvatskoj. Dakle, uvijek se kroz neke besplatne sadržaje gdje se promovira sreća, zajedništvo, raznolikost kao najveći ideal, promiču te ideje. Na prvu izgleda kao da ništa nije loše, jer kao pa da, pa to je ljubav, prihvaćanje i tako dalje, ali onda kad se malo zagrebe ispod površine vidi se zapravo što se servira realno djeci od vrtićke dobi. Tako da eto, zbog toga je vrlo važno pročitati ovu knjigu, pisana jednim jednostavnim jezikom, dakle nije komplicirana, nema tu nikakvih filozofskih rasprava, nema tu takvih stvari. Vrlo je jednostavno, čita se recimo kao nekakav ono dobar blog. A, blog. Da, ili članak na internetu, tako da vrlo je zanimljiva. I eto, mislim da stvarno svatko bi, kome je stalo do nekakvih tih društvenih pitanja, trebao bi definitivno pročitati. Zaključujem iz vašeg razgovora da je osobito roditeljima važno pročitati ovu. Tako je, da. Nekako smo mi prepoznali da mi se trudimo raditi vrlo koristan sadržaj za roditelje kroz naše odgojne knjige, kroz naše slikovnice i druge sadržaje, kroz naše nekakve i susrete i tako dalje. I prepoznali smo ovu knjigu kao izuzetno bitnu zato što smo shvatili da roditelji nemaju pojma što se servira njihovoj djeci, da ne znaju odgovoriti na pitanja djece, dakle nekako, pogotovo ovako malo katolički roditelji koji nekako se susprežu od razgovora o takvim temama, jednostavno boje se, nekako misle da će usaditi djetetu nekakve loše ideje, ali ako to ne naprave roditelji, dakle održati te razgovore, to će napraviti društvo, a bolje da onda roditelji to sami kontroliraju. Tako da eto, roditelji se prvo trebaju educirati da bi onda mogli djeci od malene dobi odgovarati na njihova pitanja, jer djeca ih uvijek imaju. I onda da dijete zapravo kada se prvi put susretne s pojmovima, ne znam, ili o rodnoj ideologiji ili o nekakvim LGBTQ pitanjima, da prvo dođe roditelju i da onda roditelj trezveno objasni djetetu o čemu se radi, a ne da mu to objašnjavaju, ne znam, vršnjaci koji imaju nekakve totalno drugačije postavke ili da to uče iz serija i filmova. Poruka ove slikovnice je da su djeca samo djeca, da je igra igra, da je mašta mašta, a stvarnost stvarnost, da su samo dječaci dječaci, a da su samo morževi morževi. Djeca mogu razumjeti ovu slikovnicu i ovu priču, zapravo i djeca razumiju bolje nego odrasli, oni odmah znaju da se Ivica pretvara, da je morž, da on stvarno nije morž. Matt Walsh je više puta čitao ovu slikovnicu djeci i bila im je zabavna, smiješna, imali su zanimljiva pitanja o temama koje slikovnica otvara, tako da ako djeca nešto i ne razumiju, neke dublje slojeve, ova je slikovnica dobra i pogodna da roditelji mogu onda s njima razgovarati dublje o temi identiteta, mašte i stvarnosti, prihvaćanja sebe itd. Spomenuli djecu, tu je jedna slikovnica. Tako je, da. Dakle, slikovnica Mama, ja sam morž, također Matt Walsh je autor. Tu smo slikovnicu izdali prije ljeta, dakle nešto prije knjige Što je žena. I radi se o slikovnici koja u biti ne govori o transrodnoj ideologiji na direktan način, kao što to govori knjiga Što je žena, nego jednostavno kroz neku pričicu o dječaku koji je zamislio da je morž, govori o dječjoj mašti i o identitetu. I također je evo jedna vrlo zanimljiva slikovnica uz koju roditelji s djecom zapravo mogu razgovarati o identitetu i mašti, da djeca znaju razliku između toga što je stvarnost, a što ne. We'll be right back.
Vratimo se na nakladnu kuću Salezijana. Mm-hmm. Puno radite u odgoju djece i mladih. Salezijanci su poznati po svom radu s djecom i mladima. Je li to poveznica Salezijana, Salezijanci? Da. Znači, Salezijana je u biti nastala iz katehetskog salezijanskog centra. Dakle, u početku su se izdavali katehetski materijali koji su se koristili na vjeronauku i u radu s djecom u oratorijima. I onda je Salezijana nastala, ako se ne varam, 2009. godine, jednostavno se promijenilo ime i počelo se više baviti odgojem. Dakle, da taj odgoj ne bude samo rezerviran za oratorij i igralište, znamo svi da Salezijanci jako vole igrališta i igru s djecom, nego jednostavno i da bude i za roditelje, za djecu, za mlade, za učitelje, za katehete, za sve, za cijelo društvo, za sve koji sudjeluju u odgoju djece i mladih. I onda smo shvatili da u biti trebamo odgojne sadržaje i za roditelje, i za djecu, i za mlade, i eto, to i radimo. Osim knjiga imamo i razne projekte kojima promičemo odgoj i ispravne vrijednosti. To su recimo Salezijanine odgojne večeri. Održavamo ih u Zagrebu, a ove godine planiramo i u Splitu, i u Osijeku, i u Rijeci. Tako da, eto, pozivam sve gledatelje da nas prate pa da vide. bit će. Tako da, eto, pratite nas pa svakako dođite kada budemo u vašoj blizini. Snimamo i razne video sadržaje. Dakle, na našem YouTube kanalu može se gledati serijal Mame pitaju, gdje odgovaramo na neka konkretna pitanja mama što se tiče odgoja. Pišemo članke na našoj web stranici. Imamo i naš program vjernosti Salezijana obitelj, gdje roditeljima, mladima i svima ostalima koji su zainteresirani šaljemo totalno besplatne, korisne, odgojne sadržaje. A također i time se ostvaruju popusti na našem web shopu, pa tko želi neka izvoli, neka čita. Tako da, eto, stvarno se trudimo što više toga pokriti, dati što više ovako zanimljivog sadržaja mladima, da im jednostavno damo alternativu u današnjem svijetu. Gospođo Iris, evo pomalo idemo prema kraju naše emisije, našeg razgovora. Možete li nam možda za kraj emisije uputiti neku poruku evo svim našim gledateljima i gledateljicama, pa od onih najmanjih do najstarijih? Eto. Dakle, prvi korak ste već napravili, pogledali ste ovu emisiju, malo ste se educirali o temi transrodnosti. Drugi korak je da se educirate još i više, da jednostavno shvatite da su takve teme oko nas i da htjeli ne htjeli moramo se baviti njima. Nekome je možda mučno čitati o ljudima koji mijenjaju spol i takve stvari, ali jednostavno ako ste roditelj to je vaša nužnost da djetetu možete odgovoriti na pitanja. Dakle, treba čitati, treba se puno educirati i čitati ovoga evanđelje, živjeti riječ, tako da je to. To bi bila, dakle, za kraj moja poruka, pročitajte knjigu Što je žena, da znate odgovoriti na to pitanje. Hvala vam na ovome razgovoru, evo na svim u biti idejama i mislima koje ste podijelili s nama i porukama. Vjerujem u istinu da će biti od velike koristi svima koji nas gledaju i slušaju. Evo, želimo vam puno uspjeha u daljem vašem radu i apostolatu. Hvala vama na pozivu i na svemu što radite. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve u emisiji Vidljivi tragovi. Do sljedećega puta u isto vrijeme. Lijep pozdrav!